gradonačelnika Penave o tome da u Vukovar ne trebaju dolaziti oni koji ne poštuju HOS. To je potpuno neprimjereno i jako mi je žao da se obilježavanje komemoracije Vukovara koristi za tako politikantske svrhe. Tamo trebaju doći svi koji se žele pokloniti hrvatskoj žrtvi. Vukovar je sveto mjesto za hrvatski narod, tu je obranjena Hrvatska, tu smo pokazali svijetu da smo se spremni do zadnjeg časa i snage boriti za svoju domovinu. Tako da svako onaj ko politizira taj događaj na način kao što to čini Penava, ne radi dobro. Rezolucije da smo jedna od 14 zemalja koji su odbili. Hrvatska je tu dosljedna u svojim stavovima. Osudili smo odmah u početku teroristički napad Hamasa na Izrael. Smatramo da je u tekst rezolucije trebalo svakako ugraditi i taj teroristički čin Hamasa. Hrvatska je od početka pokazala da je stalo do onih temeljnih vrijednosti, dala potporu Izraelu. Očekujemo naravno da Izrael poštuje sve temeljne akte međunarodnog prava. Međutim, treba ovdje biti jasan i ponavljati kako je sve počelo, a počelo je terorističkim aktom Hamasa. I vidim da se sad digla velika prašina oko stava Hrvatske. Međutim, mislim da bi puno više pozornosti trebalo obratiti na izjave Milorada Dodika, koji ponovo govori o uspostavi nekog oblika Velike Srbije, govori o tome da globalne promjene koje se događaju u svijetu pogoduju ponovo srpskom narodu, koji bi mogao se ponovo, kako on to vidi, naći u istoj državi. Dakle, to je neprihvatljivo, to je štetno, to je opasno za Hrvatsku, a ovaj stav oko rezolucije ne smatram ni na koji način štetni za hrvatsku vanjsku politiku. Ako me... Točno, jer je Hrvatska od samog početka zauzela svoj stav kada je u pitanju teroristički čin Hamasa prema Izraelu. Predsjednik Republike davao je brojne izjave koje su naškodile i naštetile položaj Hrvatske u svijetu, od njegovih ruskih stavova, isto tako snažno povezivanje sa upravo s Dodikom o kojem sam govorio, tako da ovo ne vidim ni na koji način. Thank you.